Rudolf i nos koji ne svijetli. Bila je noć prije Božića, a u djedovoj radionici vladala je velika gužva. Vilenjaci su pakirali posljednje poklone, saonice su bile spremne, a sobovi su se pripremali za najveću noć u godini. Sve je išlo po planu, dok Rudolf nije primijetio nešto čudno. Djede, nešto nije u redu, rekao je Rudolf. Njegov nos, koji je obično svjetlio jarkim crvenim sjajem, sada je bio potpuno taman. Bez svjetlećeg nosa djedove saonice ne bi mogle letjeti kroz guste oblake i tamne noći. Bez tvog svjetla nećemo moći podijeliti poklone, uzviknuo je djed Božićnjak zabrinuto. Moramo hitno riješiti ovo, inače Božić neće biti spašen. Vilenjaci su se odmah okupili kako bi razradili plan. Možda nos ne svijetli jer si preumoran, Rudolfe, rekla je vilenjakinja Zvijezdica. Ne mislim da je to problem, rekao je vilenjak Šiljo, proučavajući Rudolfov nos povećalom. Izgleda kao da je čarolija koja pokreće nos nestala. Djed je pogledao prema svojoj velikoj knjizi Božićne čarolije. Prema ovoj knjizi Rudolfov nos svijetli jer je ispunjen božićnom čarolijom. Ako čarolija nestane, nos se ugasi. Trebamo pronaći način da ga napunimo božićnom energijom. U tom trenutku u radionicu su ušli mali Ivan i njegova sestra Mija, koji su se došli zahvaliti djedu na prošlogodišnjim poklonima. Kada su čuli što se dogodilo, Mija je uzviknula. Možda bismo mogli napraviti nešto što će svima vratiti božićni duh. Božićna energija dolazi iz radosti, ljubavi i zajedništva, zar ne? To je to, rekao je djed Božićnjak zapljeskavši rukama. Ako uspijemo rasvijetliti božićni duh u cijelom selu, to će napuniti Rudolfov nos. Vilenjaci, sobovi i djeca brzo su organizirali veliku božićnu zabavu. Napravili su ogroman bor usred sela, ukrasili ga lampicama i pozvali sve stanovnike da se pridruže. Ljudi su pjevali božićne pjesme, dijelili kolačiće i topli kakao, a svuda se čuo smijeh. Rudolf je stajao pokraj bora, gledajući sve to. Osjetio je kako mu se srce puni toplinom i veseljem. Odjednom, njegov nos je počeo bljeskati. Prvo maleno svjetlo, a zatim jarko crveno svjetlo koje je obasjalo cijelu šumu. Svijetli, svijetli! Povikali su svi u glas. Sjajno, Rudolfe, sada možemo krenuti na put, rekao je djed Božićnjak penjući se u saonice. Djeca su mahala dok su saonice uzletjele, a Rudolf im vodio put kroz noćnu tamu sa svojim blistavim nosom. Djeco, bez vas ne bismo uspjeli, rekao je djed dok je prolazio iznad sela. Hvala vam što ste spasili Božić. Te noći svi pokloni su dostavljeni na vrijeme, a Rudolf je bio ponosniji nego ikad na svoje mjesto na čelu saonica. I tako su uz pomoć djece, vilenjaka i cijelog sela spasili Božić. A Rudolf je naučio da pravo svjetlo dolazi iz zajedništva i ljubavi koje svi nose u srcima.